evo ti nož, pa ubij sina Petra. Katkad se znamo narugati našim bakama koje svaki dan mole krunicu. Kao da od njih nemamo koristi, kao da su zaostale. I kao da one nemaju svoju životnu priču i ne znaju ništa o životu. Ali često se varamo. Te bake nerijetko su iznimno velike. Pogotovo one žene molitve i autentičnog života s Bogom, kroz sve svoje životne stvarnosti. Krunica ih nauči razboritosti i jednostavnom rješavanju temeljnih ljudskih problema i kušnji. Kao potvrdu tome, donosimo jedan primjer iz Bosne. Kata je bila trudna sa 6. djetetom. Jednoga dana došla je svojoj baki koja ju je odhranila. Baka je odmah opazila da s njom nešto nije u redu. Ipak, čekala je da Kata počne prva. Nakon što se malo odmorila, Kata reče: "Bako, ja više ne mogu živjeti. Uzemlju ja ili ovo dijete pod mojim srcem. Muž me nagoni da to učinim i to u gradu. Govori mi da nađem 20.000 bilo gdje. On će veli vratiti poslije jer sada nema novca. Ja sada ne znam. Eto, došla sam tebi reći. Što učinit? Moram dijete pobacati." Baka će na to: "U redu, pobaci, pobaci. Ja ću ti dijete dat novac. Samo pričekaj dok se djed vrati s njive pa ćemo to urediti." Navečer, eto djeda s njive. S njim je na kolima bio njegov unučić Petar, Katin sin, 6-godišnji dječak. Čim je Kata čula top od konja, odmah je ustala. Djeda kao da i nije bilo, odmah uze svoje dijete s kola te ga počne grliti i ljubiti. "Dragi moj Petre, što te se mama poželjela, nisam te vidjela 14 dana. Istom kad je izljubila i izgrlila sina, pozdravi se s djedom. Kad su svi ušli u kuću, baka izvadi kuhinski nož i reče unuci: "Kato, malo prije si rekla da želiš ubiti to dijete pod srcem. Evo ti nož, pa zakolji Petra. Manji je grijeh, jer je on vidio Božji dan, on je kršten, malo se i naživio, pa ćemo ga zakopat negdje na njivi. Niko neće znat. A ti to dijete rodi, krsti ga, pa kad ti bude dotužilo, opet ćemo i njega." Kata je zanijemila i shvatila je što je baka željela reći. Zaplakala je gorko i ponovno počela milovati svoga Petra. Više ni čud za pobačaj. Kad se vratila kući, ispričala je sve mužu. I on se šokirao. I njega su bakine riječi otrijeznile. Shvatio je svu strahotu zločina koji je naumio učiniti svom djetetu i još k tome natjerati svoju ženu, majku djeteta, da to učini. Ovaj primjer preuzet je iz glasnika Srca Isusova i Marijina. Neka je žena bolovala više godina, pa ju je župnik više puta godišnje pohađao kako bi joj podijelio svete sakramente. No staricu je smrt uporno zaobilazila. Kad joj se stanje opet pogoršalo, poruči župnik da će uskoro doći, iako je bio prije nekoliko dana. Ovaj put mu starica ispovjedi da je učinila 16 pobačaja, i da to do sada nikada nije ispovjedila jer ju je bilo stid i strah. Nakon ispovjedi, živjela je još nekoliko dana i umrla. Danas se u svijetu godišnje ubije oko 50 milijuna djece. Pobačaj je najveći zločin i najveći grijeh na svijetu jer majka ubija svoje još nerođeno dijete koje ima pravo na život, po prirodnom, Božjem i crkvenom zakonu. Pobačajem postaje gora od nerazumne životinje, jer životinja neće ubiti svoje male. Ona ih brani i daje svoj život za njih.
Gospa kraljica Mira nas u poruci od 2. travnja 2014. godine poziva. Draga djeco, majčinskom ljubavlju želim vam pomoći da vaš život molitve i pokore bude istinski pokušaj približavanja mome sinu i njegovoj božanskoj svjetlosti, da se znate odvojiti od grijeha. Svaka molitva, svaka misa i svaki post su pokušaj približavanja mome sinu, podsjetnik na njegovu slavu i utočište od grijeha. Put su k ponovnom sjedinjenju dobrog oca i njegove djece. Zato, draga moja djeco, srca otvorena, puna ljubavi zavapite ime nebeskog oca, da bi vas obasjao Duhom Svetim. Po Duhu Svetom postaćete izvor Božje ljubavi. S tog izvora će piti svi oni koji ne poznaju moga sina, svi oni žedni ljubavi i mira moga sina. Hvala vam. Molite za svoje pastire. Ja molim za njih i želim da uvijek osjete blagoslov mojih majčinskih ruku i potporu mog majčinskog srca.